Prošloga su tjedna u Zagrebačkoj areni održani drugi dani gaminga. Igrala se jedna od najpopularnijih pucačina Call of Duty. Stigli su igrači iz cijeloga svijeta, pa i oni koji žive od igranja. U organizaciji Gamers Jacka i uz pomoć malobrojnih ali dragih sponzora, drugi dani gaminga u Arena Centru privukli su veliki broj igrača koji su na 60 umreženih računala odmjerili snage u poznatim računalnim igrama Call of Duty i Counter-Strike. To su FPS igre, znači pucačine iz prvog lica koje imaju po 5 igrača u timu, znači ajmo reći da su u Hrvatskoj najpopularnije. Za prvo mjesto borilo se 440 domaćih i europskih igrača, odnosno 86 timova. Iako im ovo nije prvi event koji organiziraju, Gamers Jack je pokazao kako od LAN partija mogu napraviti mnogo više. Atmosferu tijekom igranja je prilično nemoguće opisati. Ta količina žara, energije, sreće i tuge rijetko se viđa. Domaći timovi hrabro su se borili protiv profesionalnih europskih timova. Ja sam kao nekakav team leader, s dvojicom već igram duže vremena, a dvojicu smo znači, nabavili, kada tako kažem, prije 6 mjeseci. Koliko obaveze dopuštaju, ekipe se marljivo pripremaju za turnire cijele godine. Kako se radi o multiplayer igrama, moraju svi sudjelovati da bi se dobro pripremili. Call of Duty i Counter-Strike igre su koje same nameću pravila igranja na turniru. U igri je cilj da svaki tim napravi nekakvu vrstu zadatka. Znači, timovi ili moraju nekakvu bombu postaviti, ili moraju nekakve taoce spasiti, ili moraju pobijediti protivnički tim. I to dakle se igra na način da prvi tim koji dođe do 13 rundi je pobjednik, dakle postoje i neodlučeni rezultati. I možda je zgodno reći da svaki tim u principu donosi svoju opremu. Mi pružamo kompjutore, a svaki tim ima svoje slušalice, svoje tipkovnice, svoje miševe i svoje podloge. Iako gaming u Hrvatskoj nije poprimio još razmjere kao u inozemstvu, turnir u organizaciji Gamers Jacka svakako pridonosi popularizaciji te kulture. Osobito su ponosni na sudjelovanje popularnih europskih timova kojima je gaming posao. U Call of Duty 4 pro dijelu turnira smo skupili 15 timova, od čega je 3 hrvatska tima. I ostalih 12 timova imamo neka od jakih imena, poput Fnatica, Meteor Makersa, Team Cooler Master Gaminga, Power Gaminga, to su organizacije koje plaćaju sve svoje troškove timovima da bi ih poslali na ovakav jedan event. I to je dakle dosta velik uspjeh dovući takve timove ovdje. Većina europskih timova došla je u pratnji menadžera koji su se za njih brinuli. A menadžer TCM Gaming tima nekada je i sam bio gamer i sudjelovao na ovakvim eventima. Nakon 4 godine igranja odlučio je preći na drugu stranu i postati šef ekipe. I mean, it's very, very different. Obviously it's a business now, and we are looking to grow the business. We've been in operation since 2005. And last year and this year, especially TCM Gaming, we're really pushing it. So if it wasn't for people like me, these guys wouldn't be able to come to these events, unfortunately. So you know, it's the thrill of being able to. Coach the guys, make sure that they're fulfilling our sponsors, our sponsors' needs and stuff like that. It's just a thrill that I really enjoy. So. Turniri nude odlične nagrade za timove. U dijelu turnira Call of Duty for Pro nagradni fond je bio veći od 3000 eura. Hrvatska nema profesionalne timove kojima je igranje jedini posao, niti sponzora koji bi bili voljni podržati ovakav skup. Upravo zbog toga treba posebno pohvaliti Gamers Jacka na organizaciji i što su uspjeli osigurati prostor u Arena centru, koji im je osigurao i internet, te HG Spot koji je posudio 60 računala na kojima su se vodile vatrene virtualne bitke.